Dobro večer, gledate aktualnosti Hercegovačke televizije Mostar. Ova emisija nema uvoda, zato što našega gosta ne treba predstavljati, dovoljno reći general Slobodan Praljak. Generale, dobro večer. Dobro večer, želim gospodin. Dobro nadošli. Dobro večer, dragi gledatelji, hvala na pozivu. Ni razlog ne treba posebno navoditi, svima je već jako poznat, na veliko se priča o optužnicama iz Haga. Što je istina? Znate li vi što je istina? Postoje li te optužnice? Da. Optužnice su napravljene. Ja neću govoriti o tko je još na optužnicama, to naravno nije lijepo ni fair. Osim toga, to ostaje ona tajna koja se otkriva tek onda kad se one po dogovoru sa Hagom otpečate po onoj proceduri da dolaze u državu, pa pravosuđe, pa sudovi i tako. Ali ne dođu u Sarajevo ili u Zagreb? Znate li bar to? Ja mislim da za mene dolazi u Zagreb. Po mojim informacijama, ja sam dakle zagrebački haški kandidat. Nisam sarajevski, nego zagrebački. Ali zbog zlodjela, koja će vjerojatno tako opisati, koja sam napravio kao zapovjednik HVO na teritoriju Bosne i Hercegovine. Da. I to je, mislim, sad vrlo brzo ili skoro ili tu negdje unutar, vjerojatno 10 dana. Kad se pojavila informacija u medijima da su optužnice pripremljene, kad smo se čuli taj dan, vi ste rekli poštujete postupak generala Ante Gotovine, međutim na sebe ga ne možete primijeniti. A gledajte, da će se Haški tribunal baviti još Hrvatima iz Bosne i Hercegovine zbog rata koji se ovdje vodi, o tome nije bilo dvojbe već godinama. I ja sam nabrojio 4 ili 5 puta, ja sam već bio na naslovicama novina, kao ide danas, ide sutra i tako dalje. Međutim, znalo se da će to biti završeno na način da se još oko Herceg Bosne i oko događaja koji se tiču zapovjednika i ostalih što se tiče HVO-a doći haške optužnice i da se sad onda čovjek treba opredijeliti. Svak ima svoj izbor i ja sam u jednoj emisiji jasno rekao, ne samo jedan put, da ja cijenim postupak gospodina Gotovine, generala, u svakom pogledu, to je njegov izbor, to je njegovo pravo, pravo je čovjeka da postupa onako kako on misli da je najbolje njegovom. Ja neću tako postupiti, ja ću otići u Hag. O tome nema dvojbe, miran, hladan, sabran, čist, jasan, u svakom pogledu ću se pojaviti po proceduri koja je propisana. Da. Što sadrže te optužnice? Znate li vi bar nešto konkretno što se vama stavlja na teren? Tu je uglavnom ta famozna zapovjedna odgovornost, koliko ja znam i koliko vas se sjećam iz rata, dakle ne može se apsolutno govoriti o osobnom zločinu, osobnom kršenju zakona, međunarodnog ratnog prava i bilo čega drugog. Gledajte, to je vrlo široka tema, ali ajmo je sažet. Ovdje su uvedeni neki pravni termini koje je logički, moralno, pa time i pravno vrlo teško, da pa će skoro nemoguće razumjeti. Drugim riječima, optužujete se zbog, subjekt se optužuje zbog objektivnih okolnosti. To je otprilike kao da me se optužuje zbog toga što djeluje drugi zakon termodinamike ili što djeluje gravitacijski zakon i tako dalje. Iz tog razloga je general Markač sad rekao, optužnica je apsurdna. Dakle, kad je on pročitao svoju optužnicu, ja ne znam kakva je moja optužnica, ali neće to biti daleko od toga. On kaže, optužnica je apsurdna. Ja bih tu dodao još jednu stvar, zapravo ću uzeti rečenicu Vlade Gotovca, hrvatskog političara i pjesnika i prije svega humaniste, jednog čovjeka koji se bori za hrvatsku državu. Njega su tamo negdje 72. godine bajbočili, uzničili žreci i kad smo pročitali optužnicu, on je rekao jednu veliku rečenicu, što se bojim da se i ovdje događa. Optužnica je apsurdna, prema tome je neoboriva. Znate, kad razumijete nešto, kad ste bili negdje gdje bi mogla biti inkriminacija i tako dalje, onda se branite nešto. Ovdje je se vrlo teško braniti. I vrlo teško se, tamo se kaže, odite u Hag pa dokažite istinu. Teško je dokazati istinu kad ne znate
ne možete povezati sebe, svoju ulogu, svoje djelovanje, način zapovijedanja, borbu i tako dalje s onim što vam se stavlja na teren. Ne znate gdje je tu veza. Osim da ste vi bili na tom mjestu, da ste zapovijedali ne onome što se dogodilo. Drugim riječima, ja sam kad sam u Hagu bio 5 dana, ja sam bio u Hagu 5 dana, 26 i pol sati je trajalo moje ispitivanje kao svjedoka, a zapravo sam ja bio predmet ispitivanja i moguće optužnice protiv mene. Tada već shvatio da ne znate šta bi bila ta krivnja. Shvatio da taj sud ne funkcionira onako kako je funkcionirao sud u Nürnbergu i Tokiju, koje sam ja proučavao prije 20-30 godina. Naime, tamo su bili točno definirani ratni zločini. Ratni zločin je, dakle, uporaba ratnih sredstava, ostvarenje nekih političkih ili nekih drugih ciljeva. Dakle, ratni zločin Hitlerovog nacističkog režima je bio vrlo jasan. Mi ćemo ostvariti san njemačkog naroda, onda oni propišu šta je san njemačkog naroda. Idemo na istok, pokorit ćemo Europu, ali ćemo istrijebiti Židove, pobiti Cigane, Slavene i tako dalje. U okviru takvog jednog plana i provođenja tog plana jeste ratni zločin. To je točno. Kod nas ovdje se, kod Hrvata, o tome ne može govoriti. Ja ne znam, naime, ja nikad nigdje, ni na jednom mjestu, sudjelovao sam i u političkom životu pripreme Hrvatske države da se dočepa samostalnosti i u ratu i tako dalje, pa ja dakle nikad nigdje nisam bio ni s ikim razgovarao, niti je iko u blizini mene govorio o bilo kakvom protjerivanju, bilo kakvom genocidu, bilo kakvom ubijanju, bilo koga, na bilo koji način, osim što se tiče same ratne akcije. A onda se naravno u takvom ratu, koji onda ima najprije agresorski karakter Jugoslavenske narod, armije, četnika i tako dalje, poslije toga spiralom rata, kao i svakim, događa ratni zločin kod jedne strane, jer je ona svojom garašaninovskom, svojom memorandumskom, svojom cijelom jednom političkom idejom rekla Srbi moraju imati trećinu Hrvatske, moraju imati 2/3 Bosne i Hercegovine i mi ćemo to ostvariti na način da to tako napravimo. Ko nam se tome suprotstavi, mi ćemo ga protjerati, ubiti, tako dalje. Poslije to preraslo u građanski rat, ali u početku je to bilo tako. Kod Hrvata je to bio obrambeni rat. I ovdje i tamo. U obrambenom ratu počinjeni su određeni zločini. Ali ne ratni, nego zločini u ratu. Ta distinkcija nigdje nije napravljena. Ja je naprosto ne razumijem. Drugim riječima, kad se vraćamo recimo na Hrvatsku, mi možemo nabrojiti neke taksativne stvari. Prije svega predsjedniku Franji Tuđmanu, jer je on personifikacija. Dakle, personifikacija državne politike. Koja i vjerojatni se... cilj. Bio bi vjerojatni cilj Haga, ali gledajte. Najprije, želeći izbjeći svaki mogući sukob, zagovara se prijelazno rješenje Jugoslavije kao konfederacije, u kojem će se onda to lijepo smireno sjeti za stol i vidjeti šta se u svemu tome skupa može, poštivajući sve odredbe Ujedinjenih naroda, kako se te države mogu razdružiti. Pa se sjećamo da se putovalo u Beograd, da se razgovaralo u Splitu, da su dolazili međunarodni, probalo se to sve skupa riješiti. Naravno, nikakvog rezultata nije bilo. Tada imamo napad, pa onda imamo prve izbore, pa se onda Hrvatska na određeni način odnijeđe traži da napravi referendum da bi Badinterova komisija mogla donijeti zaključak o neodvisnosti. Pa onda u tijeku napada na Hrvatsku dolazi do onog strašnog, ljudskom umu neshvatljivog embarga na uvoz oružja, u kome se zapravo žrtva ostavlja da bude žrtva. To se naravno može tumačiti ne kao zaustavljanje rata. Jer kad netko ima svo naoružanje, a drugi nema ništa, onda takav jedna odluka nije zaustavljanje rata, nego zapravo davanje agresoru šanse da žrtvu brzo smlavi. I to je zaustavljanje rata. I to je zaustavljanje rata. Dakle, naravno se to onda može tumačiti, ajde vi to obavite, 15-20 dana, toliko su nam vremena i davali. Kad je dakle narod silnom svojom željom, energijom, mladost, kad je izišla i potukla se sa napadačima, kad je dakle stala u obranu svega što se može nazvati časnim, poštenim, moralnim, onda su mu rekli, ok, moraš pustiti oružje iz vojarna, jer to nije Hrvatsko, to je Jugoslavenska narodna armija, još postoji Jugoslavija. Pa je to oružje, sjećate se televizijskih slika, pušteno u Bosnu i Hercegovinu. Pa gledajte, treba imati stvarno 3 ćelije u frontalnom lobusu političke, da se ne zna da će to oružje proizvesti ovdje strašan rat, strašno ubijanje. Jer se logika politička od agresora nije promijenilo. Ali, pustilo se.
tražilo se. Pa onda kad smo se obranili, odmah su došli i rekli, ok, umpa zone. Dakle, idemo zaustaviti rat. Pa je predsjednik Tuđman rekao, ok, umpa zone. U tim umpa zonama u Hrvatskoj, pa ste umpa zone imaju svoj vojni karakter, imaju svoj moral, imaju politički karakter. Jedna od tih komponenta je da kažemo, mi uređene vojske svijeta dolazimo u umpa zone i kontroliramo u njima život, organiziramo red, zaustavili smo rat i sad čekamo nekakvo političko rješenje. I preuzimamo odgovornost. I preuzimamo odgovornost za to. Mi smo odgovorni što će se tamo događati. To bi bila odgovornost. Dakle, uređene vojske, obučene sa svim logistikama i tako dalje, su toliko uspjele da smo mi u umpa zonama imali 1000 ubijenih Hrvata. 1000 Hrvata je ubijeno. Čovjek se pita, nije li bilo bolje da su oni zapravo etnički to očistili, pa sačekali rezultate političkog rješenja, vojnog i tako dalje, pa da se onda barem živi ljudi vrate tamo. Ne, danas o tome nitko ne govori i čak se došlo do toga da se kao o tome ne smije govoriti. E, ja smijem govoriti, jer 1000 mrtvih ljudi u umpa zonama govori o tome da je netko preuzeo odgovornost, imao moć i ne zna šta nije odgovorno. Ti ljudi su otišli, o njima se ne može govoriti, oni ni za šta nisu krivi i tako dalje, a druga strana će onda u neuporedivo, neshvatljivo lošijim uvjetima biti proglašena kao zločinačka i tako dalje. Onda je došao čuveni plan Z4, kojeg na veliku sreću Hrvatske ona ekipa Martića i Babića i tako dalje odbija, potpuno uvjerena da će oni taj komad uzeti sebi, da su oni država. Da je nametnut Z4, Hrvatske naravno ne bi bilo. To je bio drugi pokušaj negiranja mogućnosti Hrvatske. To se naravno odbilo. Drugim riječima, Franjo Tuđman je prihvaćao apsolutno sve što je bilo